uz moju bih, dalje je bliže. Pratite Dnevnik u 17 sati, dobro vam dan. U Sarajevu završen sastanak stranke demokratske akcije sa izaslanstvima SDP-a, DF-a i naše stranke. Bar za sada, čini se, nema ništa od zajedničkog formiranja vlasti. Očekujemo javljanje kolegice Adise Herco. U zgradi kantona hitna sjednica kolegije Skupštine, i to zbog izuzetno visoke zagađenosti zraka u Sarajevu. I ovome detaljnije u nastavku očekujemo javljanje naših reportera. No, prije toga vijest iz Brisela. Glavni tajnik NATO-a poručuje da će Bosna i Hercegovina ovaj tjedan vjerojatno dobiti zeleno svjetlo za poduzimanje krupnih koraka prema budućem članstvu alijansi. Ministri vanjskih poslova zemalja članica NATO-a trebali bi u srijedu pozvati Bosnu i Hercegovinu da podnese svoj prvi reformski akcijski plan. Razgovarat ćemo o narednim koracima u razvoju odnosa NATO-a sa Bosnom i Hercegovinom. Očekujem da će ministri podržati spremnost NATO-a da prihvati prvi godišnji nacionalni program Bosne i Hercegovine. Ovo je važno sredstvo koje može pomoći zemlji da provede političke, ekonomske i odbrambene reforme. Sada je na Bosni i Hercegovini da odluče hoće li usvojiti ovu ponudu. Da ponovimo, završeni sastanak izaslanstava SDA, SDP-a, DF-a i naše stranke, tema formiranje vlasti, sve je pratila naša Adisa Herco. Adisa, jesu li SDA i stranke BH bloka našle zajednički jezik ili ne? Čini se, bar za sada dogovora nema, no hoće li sastanaka još biti? Tako je, Nikolina, kao što si i rekla, sastanak je završen prije nekih 45 minuta. Znači, sastanak delegacije SDP-a, DF-a, naše stranke sa delegacijom SDA. Sastanak je trajao više nego što je to, duže nego što je to bilo planirano. Nakon sastanka jasno stav da dogovora nema, odnosno da ove stranke neće činiti vlast, barem je tako stvari stoje poslije ovog sastanka. SDA je jasna da vlast treba da čini stranke pobjednice na izbor, dok SDP ostaje pri svom ranijem stavu da oni neće u koaliciju sa nacionalnim strankama. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, istakao je da je ova stranka napravila plan mjera koji treba da se realizuju u naredne 4 godine kogod da bude činio tu koaliciju. Iz SDP-a kažu da su ove mjere dobre, da svakako treba da budu realizovane, ali kako sada stvari stoje, oni ne žele u vlast sa SDA. Ono što su još poručili jeste da će na sastanke nastaviti održavati sa ostalim strankama. Obje stranke su to istakle, uključujući HDZ i SNSD. Toliko za sada. Mi više informacija donosimo u našem dnevniku u 19 sati. Eto, naša Adisa Herco. Očekujemo javljanje Mine Zornić. Dakle, u kantonu Sarajevu tijekuje hitna sjednica kolegija Skupštine vezano za zagađenje zraka. Dakle, uskoro i njeno javljanje. Prva sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj bi trebali biti izabrani zaslanici u Vijeće naroda Republike Srpske i Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz ovog entiteta bit će održana u srijedu u Banja Luci, odlučio je danas skupštinski kolegij. Vijeće naroda Republike Srpske birat će 28 izaslanika i to po 8 iz svakog konstitutivnog naroda i 4 iz reda ostalih. Posebnu sjednicu Narodne skupštine. Za ovu prvu posebnu sjednicu Narodne skupštine predložen je i usvojen sljedeći dnevni red. Prvo, izbor delegata iz Republike Srpske u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Drugo, izbor delegata u Vijeće naroda Republike Srpske. Treće, imenovanje generalnog sekretara i zamjenika generalnog sekretara Narodne skupštine Republike Srpske. Četvrto, izbor radnih tijela Narodne skupštine Republike Srpske. I pet, prijedlog zakona o republičkoj upravi po hitnom postupku. Dosadašnji predsjedavajući Skupštine HNK Šarif Špago iz SDA i njegov zamjenik Tomislav Martinović iz HDZ-a i dalje će obnašati rukovodeće funkcije u kantonalnoj skupštini. Tko će biti predsjedavajući, a tko njegov zamjenik iz reda srpskog naroda, još uvijek nije poznato. Za potpredsjednika iz reda srpskog naroda HDZ predlaže Zoru Dujmović, a SDP Vesnu Sadžić. Do naredne sjednice Skupštine HNK nastojeće se postići konsenzus u vezi sa donošenjem ove odluke. Ukoliko se to ne desi, a shodno članu 10 poslovnika o radu Skupštine, funkcija bi ostala upražnjena i ne bi je nitko ni obnašao do daljnjeg. Novi stari predsjedavajući i njegov zamjenik rekli su kako je pred Skupštinom veliki posao, brojni zakoni koji trebaju donijeti, te da su prioritet obveze svakako Bosne i Hercegovine po pitanju evropskog puta.
Mi danas, nažalost, nismo izabrali zamjenika predsjedavajućeg iz reda srpskog naroda, zato što u tom klubu danas nije postignuto suglasje tko će biti zamjenik predsjedavajućeg skupštine. Iz tog kluba očekujemo da će do naredne sjednice skupštine i to pitanje biti razriješeno. Sebi smo postavili za cilj i u narednom periodu preduzet ćemo mjere da aktiviramo rad skupštinskih tijela, jer mislim za sve ove obaveze da osim kolegija, da i sve skupštinske komisije će imati velike obaveze i zadatke. Irma Baralija iz Mostara, koja je tužila Bosnu i Hercegovinu u Europskom sudu za ljudska prava u Strasburu zbog neodržavanja lokalnih izbora u ovome gradu, kazala je kako je tužba zasnovana na kršenju prava. Istakla je ne krše se samo prava da biramo, nego i da budemo birani. Dodaje da ne zna koliko proces može trajati, ali da u svakom slučaju može poslužiti da se Mostar vrati na političku agendu Bosne i Hercegovine. Pa mislim, mi čekamo 8 godina i na kraju krajeva Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio odluku. Šta je nakon toga možemo da radimo? Dakle, nije postojao niko, niti bilo koja institucija u Bosni i Hercegovini koja je odgovorila u ovih 8 godina. I zato smo išli u Strasbur. Misija OSE u Bosni i Hercegovini predstavila izvješće dvije škole pod jednim krovom u kojem se navodi da još u 28 mjesta 56 škola djeluje po ovom sistemu. Cilj izvješća bio istaknuti diskriminirajući uticaj koji na djecu imaju dvije škole pod jednim krovom te apelirati na nadležne vlasti da se ova praksa konačno ukine. Davne 1999. godine dvije škole pod jednim krovom formirane su i uspostavljene kao privremeno rješenje, dijelom kao prijedlog visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Skoro 20 godina poslije privremeno rješenje i dalje traje. Mislim da morate uzeti u obzir činjenicu i posljeratne uslove koji su tada postojali, kada je međunarodna zajednica ovo uvela samo kao privremeno rješenje. To su bile godine neposredno nakon rata. Kao i mnoge stvari u ovoj državi, to nije trebalo ostati stalno rješenje. Očekivalo se da će to biti privremeno rješenje, ali u svakom slučaju ono što vidimo i danas u praksi ne doprinosi normalnom razvoju stvari. Ministrica obrazovanja, nauke, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona dvije škole pod jednim krovom ne vidi kao problem, već kao BH realnost. Dodaje, problem je kada djeca pohađaju školu u različitim uslovima. To je ono osnovno ljudsko pravo gdje moramo učenicima i njihovim roditeljima izići u susret i dati im pravo izbora da njihova djeca pohađaju na jeziku koji im garantira Ustav, nama poznati Dayton. Hercegovačko-neretvanski kanton drugi je po broju škola u kojima postoji segregacija. Resorni ministar kaže idealno rješenje bilo bi isti nastavni plan i program za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Na osnovu toga da se naprave različitosti, odnosno oni nacionalni grupa predmeta, odnosno predmeti koji su značajni za neke od naroda u Bosni i Hercegovini. Istraživanja i analize o diskriminaciji godinama se provode, a konačno rješenje još se ne nazire. Shodno tome i dalje će trajati ono privremeno iz 1999. godine, dvije škole pod jednim krovom. Zdravko Mamić, koji je nepravomoćno osuđen na 6,5 godina zatvora i to zbog štete koju je nanio nogometnome klubu Dinamo u iznosu od 116 milijuna kuna, obratio se medijima u Međugorju. Mamić je govorio o postupku protiv njega u Osijeku. Tvrdi proces protiv njega je lažan, a on je kolateralna žrtva. Ispitano je 97 svjedoka, ali 97 svjedoka tužiteljstva. Napomnim, 97 svjedoka tužiteljstva i nijedan svjedok obrane Zdravka Mamića. Gdje je tu ravnopravnost? Od tih 97 tužiteljstva, nijedan od 97 nije teretio nikoga od nas četiri okrivljenika. Jer ja sam apsolutno siguran da ta presuda ne može opstati i da ću ja biti slobodan čovjek. U Beogradu sastanak Europskog komesara za proširenje i politiku susjedstva Johanesa Hana i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Glavna tema sastanka bila je odluka Prištine da poreske stope na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine podigne za 100%. Nakon sastanka Han je na svom Twitter nalogu napisao da će sugovornike u Prištini pozvati da odblokiraju regionalnu suradnju i trgovinu i ukazati da je potrebno što prije vratiti se dijalogu.
Nakon što je kosovski vicepremijer Enver Hoxha izjavio kako je u Hrvatskoj, Makedoniji i Crnoj Gori razgovarao o osnivanju pakta protiv Srbije, Skoplje i Podgorica su to demantirali. Makedonski premijer Zoran Zaev izjavio je kako se ograđuje od bilo kakvih razgovora o paktu protiv Srbije. Želim da se ogradim od bilo kakvih razgovora. Nisu postojali, niti ih je iko pominjao, i samo apelujem i na Kosovo i na Srbiju da grade prijateljstvo kroz dijalog. Kao vlada, mi u regionu, Evropi i svijetu važimo za graditelje dobrosusjedskih odnosa. Mi smo prijatelji sa svim našim susjedima. Niko od nas to nije tražio, niti je pak razgovarano o ovom pitanju. A prije nego se vratimo domaćim aktualnostima, vijesti iz Francuske. Prosvjednici iz pokreta Žuti prsluci danas su bili aktivni. Već više od dvije nedjelje blokiraju puteve u Francuskoj, pristup naftnim depojima, tržnim centrima i pojedinim zrakoplovnim lukama, a nezaustavljiv zbog povećanja cijena goriva i sve većih troškova života. Glavne francuske opozicione stranke pozivaju na razgovor i kažu da ovdje nije samo riječ o ekološkom oporezivanju. Prva stvar prije svih ostalih jeste da kažemo da za sada sve prestaje. Moramo raspravljati i raspravljati na široko. Ne samo da raspravljamo o ekološkom oporezivanju, to bi bilo previše jednostavno, i nije riječ o sukobu između ekologije i oporezivanja, već šire. Kako da vratimo kupovnu moć Francuzima? Sarajevo je najzagađeniji grad na svijetu. Ova vijest odjeknula je u Bosni i Hercegovini, ali i regiji. No tu nije kraj. Od Sarajeva je još zagađenija Tuzla, Zenica, Živinice. Stari problemi bez rješenja. Kotlina, nove zgrade, prevelik broj automobila, sve su to uzroci, a posljedice nesagledive. Odgovora odgovornih nema. Sarajevo pod maglom, više nego poznata slika. Ipak iz godine u godinu situacija sve teža, pomaka nema. A da li smo mi bili najzagađeniji grad na svijetu je pitanje, kao da imate bolesnika u bolnici i vas ne zanima je li on zdrav, je li bolestan, nego je li on najbolesniji. Tako da to pitanje nije ovo nikakva top lista i sigurno nije najzagađeniji grad na svijetu, jer taj podatak koji je došao je sa mreže stanica koju prikuplja Air Now, jedna američka stranica. Zagađeniji od Sarajeva su Tuzla i Zenica. Ipak situacija se danas mijenja u pozitivnom, ali dugoročnih rješenja nema. Suština je ovdje se ništa bitno ne radi da se to spriječi. Mi jednostavno gledamo u nebo kakvo vrijeme, zavisimo od vremena kako će nam zagađenje zraka biti u Sarajevu. To je nedopustivo. Postoji plan za grad Sarajevo kako da se riješi problem magle. Da jednostavno izdvoji odgovarajuća sredstva svake godine i za 5 do 10 godina riješimo, izbacimo ugalj iz Sarajeva, ubrzamo saobraćaj u Sarajevu, malo više kontrole vidimo sa automobilima koji zagađuju, i eto nam rješenja. Za ljekare nema dileme, ne izlazite bez prijeke nužde. Djecu ne izvoditi napolje, a stariji samo kad moraju. Ono što je možda najbolji savjet je da nas se naši sugrađani što više organizuju za izlazak iz grada, jer evo stvarno imamo tu dobru stranu ove Sarajevske doline, da su okolo prekrasne planine. Tokom noći situacija je mirnija. Ipak narednih dana moguće su nove epizode velike zagađenosti. Za bilo kakve mjere sada je kasno, tvrde stručnjaci. O tome se treba raspravljati i imati plan tokom ljeta. A upravo zbog zagađenja zraka u Sarajevu u 16 sati počelo je hitno zasjedanje kolegija Skupštine kantona Sarajevo. Idemo do naše Amine Zornić. Amina, tko sve prisustuje sastanku, odnosno što se uopće može očekivati? Upravo tako, Nikolina, kao što si rekla, kolegi Skupštine kantona Sarajevo vanredno je počeo u 16 sati s jednom jedinom tačkom dnevnog reda, a to je enormna zagađenost glavnog grada Bosne i Hercegovine, koji je jučer zvanično proglašen najzagađenijim gradom na svijetu. Treba reći kako niko od učesnika večerašnjeg sastanka nije htio da da izjave za medije prije sastanka, a pored ostalog na sastanak su došli Elmedin Konaković, Mirvad Kurić, Edin Forto, Igor Stojanović i drugi.
Upravo Edin Forto iz naše stranke danas u javnost iznio informaciju kako je upravo njegova stranka bila najglasnija kada je u pitanju rješenje enormne zagađenosti kada je riječ o zraku u kantonu Sarajevo. Treba reći kako je u javnosti danas na osnovu enormnog zagađenja zraka potaknuto pitanje o eventualnom skraćenju ili potpunoj obustavi nastave u osnovnim i srednjim školama u kantonu Sarajevo. Resorni ministar Elvir Kazazević izjavio je kako njegovo ministarstvo ne može donijeti takvu odluku, već da se čeka stav ministarstva za prostorno uređenje kantona Sarajevo. To su informacije kojima raspolažemo za sada. Ostaćemo ovdje do kraja kako bismo u našem narednom informativnoj emisiji u 19 sati vidjeli da li su i kakva rješenja pronašli, odnosno javnosti predočili članovi kolegija Skupštine kantona Sarajevo. Tako je, Mina, hvala lijepo za sada. Čujemo se, vidimo u Dnevniku 19 sati. Očekujemo i zaključke sa sastanka, ukoliko naravno do tada bude završena. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u Sarajevu je održana konferencija na temu osnaživanja osoba sa invaliditetom i osiguranja njihove ravnopravnosti. Cilj konferencije je da se kroz konstruktivan dijalog pronađu efikasna rješenja za jednostavniju i bržu nabavku ortopedskih pomagala, što bi unaprijedilo kvalitet života osoba sa invaliditetom, članova njihovih obitelji i društva u cjelini. Populacija osoba sa invaliditetom smatra kako je njihov položaj u Bosni i Hercegovini daleko od jednakopravnosti. Ne smatram da je dovoljno urađeno kad su u pitanju osobe sa invaliditetom, ali je jako važno da one budu vidljive i da budu jednake kao i drugi. Jer bez mogućnosti da nabavimo ortopedska pomagala koja jesu osnov za ličnu pokretljivost, od naše uključenosti u društvo nema ništa. Mislim da je diskriminacija jedna među jednakima, dakle u pravima između osoba sa invaliditetom čija je invaliditet proistekao iz rata i onih koji čine, dakle između ratnih vojnih invalida i nas, dramatično velika i ništa se zapravo ne čini u pravcu da se ona promijeni. Grad Tuzla jedan je od 5 gradova u Bosni i Hercegovini u kojima se kroz individualne projekte provodi krovni projekt Vijeća Europe i to pod nazivom Jačanje zaštite nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini kojeg financiraju Europska unija i Vijeće Europe. Svrha projekta promocija nacionalnih manjina je promocija kulture, običaja, jezika nacionalnih manjina na području grada Tuzla. Obzirom da je grad Tuzla prepoznat ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire izvan Bosne i Hercegovine i u Evropi i u svijetu kao grad tolerancije i suživota, kao grad u kome žive predstavnici svih naroda i svih nacija. Veliko hvala gradu za ovaj projekat, jer smatram da s time doprinosi da se mi nacionalne manjine što više prezentujemo u samom gradu. Sport. Muška košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras u Zenici dočekuje selekciju Finske i to u četvrtom meču u okviru druge runde kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2019. Utakmica se igra u areni Husein Smajlović od 19 sati. Smajevi su u prethodna tri meča pretrpjeli poraze, čime su izgubili šanse da se nađu među tri najbolje ekipe u grupi koje idu na svjetsko prvenstvo. U prvom meču Finska je slavila 85-81. Toliko u Dnevniku 17 sati. Svakako ne propustite i nastavak još jednog dana u 18 sati i 20 minuta. Svakako sve naše sadržaje možete pratiti i na našem YouTube kanalu i web portalu tv1.ba. U nastavku prognoza vremena mi se ponovno vidimo u 19 sati. Svakako budite s nama.